Jeste, smo Jelena Šimić, koja radim ovdje već 30 godina u ovoj firmi. Nažalost, da je ovo ovako se dešava, mi smo ovdje da iskupili se da taj prosvjed, da zamolimo vladu i ove sve da nam pomognu. Mi smo toliko mjeseci čuli se bez plaća, bez ništa, bez zdravstvenog i bez svega. Ja sam ovdje danas zbog 14 plata neisplaćeni radnik Vidović Jozo, 30 godina u Žitoprometu, niti imam osiguranja, ni zdravstvenog, ni čim platiti vodu, struju, ništa, opomene dolaze, ima malo isto iđu u školu neosiguran, mala isto nigdje ne radi, žena mi umrla prije 3 mjeseca, živim, ja ima kruva ništa drugo. Ovdje smo danas jer nema 14 plata, mirovinsko zdravstveno nije uplaćeno i niti ima nikakva osiguranja, niti izvjesnosti da se počne za proizvodnju. Ja bih zamolio sve one koji nam mogu da pomognu, to jest da dođem do sirovine, da krene proizvodnja, da se vratimo na radna mjesta. Ništa nas ne može vratiti na radna mjesta, samo nas može vratiti sirovina. Samo ona vraća povjerenje, ona vraća nadu, život. Sirovina je jedina ovdje, jedina koja nam može pomoći. Nećemo baš na tu našu vladu, ovu bivšu, sadašnju, prošlu i buduću, dali su i nama sirotinji nešto. Dali su nekome tlak, nekome šećer, nekome, evo ja osobno imam, zaradila sam šećer 14, a dioptriju minus 6. Pa eto, hvala im i na tome. I sram je bilo. Sve vas srdačno pozdravljam, drage drugarice i drugovi, na ovome tužnome skupu, ja bih rekao, ovdje ispod zgrade Žitoprometa, gdje, kao što sam već nekoliko puta rekao, moram opet ponoviti, sramota, sramota, sramota. Treba biti doktor propasti, doktor kriminala, doktor lopovluka, akademik, rekao bih, pa ovakvu firmu kao što je Žitopromet Mostar dovesti do ovakvog stanja. Svakome je jasno ko je kriv za ovakvo stanje. Svakome je jasno ko je krivac. Krivci su oni koji već godinu i više dana nisu u stanju radi jednoga mjesta uspostaviti vlast u Hercegovačko-neretvarskoj županiji, a pola godine prije izbora prekinuli su sve socijalne razgovore i dijaloge sa svim predstavnicima sindikata. Tako da mi već godinu i pol dana u ovoj županiji apsolutno nikakvih razgovora ni s ministarstvom gospodarstva, ni s premijerima, niti sa ostalima koji su nadležni ministarstvom poljoprivrede, prije svega koje se odnosi na ove tvrtke kao što su i Žitopromet i Šume Herceg Bosne i ostali, nikakvog dijaloga, nikakve pomoći, nikakvog odaziva. Stalno su gluhi telefoni s one tamo strane i kao što reče jedan moj prijatelj tijekom ljeta u ministarstvu rada, radila je samo klima, nažalost. Kao što je većini poznato, što je izmirio na neki drugi način, mi djelatnici Žitoprometa već 14 mjeseci nemamo plaće, a 16 mjeseci nam nisu uplaćeni doprinosi. Sa proizvodnjom smo stali prije 6 mjeseci i od tada do dana današnjega smo dobili samo obećanja za koje su uspostavljeno da su lažna, nažalost. Tražili smo pomoć od nadzornog odbora, upućivali pismo premijeru Nikšiću, gradonačelniku grada Mostara, ali kao i uvijek, budući da oni nisu jedni od nas, tako se nisu ni potrudili da nam daju bilo kakvu pomoć kao ni podršku. Posebno moram istaknuti da smo jedinu nadu za naš spas vidjeli u odobrenju kredita Razvojne banke, jer svi ste tražili, ali i dobili frizerski saloni, privatna poduzeća, privatne pekare koje se bave istim poslom kao i mi, ali nismo dobili nikakav odgovor. U stvari dobili smo 30.10. odbijenicu za taj kredit. Postavljamo pitanje gospodinu Đakroviću, zašto smo dobili tu odbijenicu? S kojim razlogom kad smo položili za hipoteku upravo u našu zgradu koja vrijedi 2,5 milijuna maraka? Bili smo spremni dati i druge strojeve, mašine, vozila pod hipoteku, to, međutim, to je gospodinu izgleda bilo sve premalo. Smatramo da je važno proizvoditi namještaj, kruh, kamen, ali i kruh naš sadašnji. Dobar dan svima. Znači, supruga sam radnika Žitoprometa, majka, šestero djece, od kojih petero ide u školu. Među ovim ostalim radnicima sigurno imaš supruga i djece koji su vjerojatno i na fakultetima, znači troškovi približni
mojoj firmi. Ne bih pitala ni poslodavce, ni vlasnike ovih firma. Šta rad svojoj djeci, ne bih pitala političare, vladajuće koje da bi ih poredala po hijerarhiji, u ovoj maloj državi treba mi cijeli dan. Pitala bih kako svojih petero djece koji idu u školu, koji već razume, koji u školu uče o vrednotama i vrijednostima ljudskog života, života i budućnosti, koji se nadaju budućnosti, koji dobivaju strašne ukore ako samo pogledaju poprije u školi. Kako im objasniti da njihov tata radi već 14 mjeseci bez plaće, a ne živi u Africi, u nekoj zemlji, među nekim plemenima, nego u Evropi? Da ta djeca, kad im pokažem zdravstvenu knjižicu, da u njoj ima fino ovjerena, nije, zna se, da je stavljena markica, da ako će izvaditi nalaze moram platiti 70 maraka. Pitamo bi samo vladajuće, a i gospodina Incka, jel u Evropi i jedna ili možda dalje u svijetu država ima da djeca nemaju nikakvih zdravstvenih prava kad ovako radnici ostanu bez ičega. Znači ja da bih svojih šestero djece odvela doktoru, meni treba 500 maraka samo za jedan pregled. Samo bi vladajuće to pitala, ništa drugo.